da smo svi zajedno na čelu sa našim sveštenicima uznijeli tu prozbu da se udostojimo slušanja Svetog Evanđelja. Jer Sveto Evanđelje, braće i sestre, nije to bilo kakva vijest. Evo preko ovih Total televizija svi možemo da se udostojimo loših vijesti. Svi možemo da čujemo lažna evanđelja. To je vrlo lako i svima nama grešnicima pristupačno. To se lako dobija. Međutim, čuti riječ Božju, kad treba se udostojiti toga, da čuješ kako određenim situacijama, fenomenima, pojavama, kako Gospod pristupa i kako ih On vidi, tumači, kako im onu dublju pozadinu otkriva i sa nama dijeli. To su riječi samoga Boga i zaista treba se pomoliti zajedno i ovako sabrani u crkvi da se udostojimo slušanja Svetog Evanđelja, dakle riječi samog Gospoda. E vidite, ukoliko nismo u takvom nastrojenju, ako nismo molitveno razgibani, onda ne valja rabota, kako bi narod rekao. Uzalud se trudimo, pa i ovaj naš večerašnji trud, slaba je vajda od njega. Ako ne zatreperimo pred ovim trenutkom, iako nam biće ne zaigra u svjetlosti riječi onoga koji jeste svjetlost, pa uvijek kad govori, On i svijetli. Uvijek kad govori, On zrači. Riječima prosvećuje, riječima iscjeljuje. A šta govorimo? On riječju svjetove stvara. I svojom voljom, i svojom riječju iz nebića ih priziva u biće, iz nepostojanja u postojanje. Pa tako stvorene riječju i održava. Pa nije li, braćo i sestre, za sve nas velika čast da budemo udostojeni, evo i ovo veče, tog velikog dara da čujemo samoga Gospoda. Priznaćete, ova priča i danas ima vrijednost. Vidite, i danas se iščitavaju ta klasična djela mudraca ovoga vijeka. Iako su pisana i stvarana onako iz ljudskog uma, po ljudskoj pameti, pa imaju neku vrijednost. I danas istina sve manje i manje, ali i danas se nekako cijena. A kad je u pitanju riječ Božja, riječ ne ljudska istina, ona je izgovorena i predana kroz ljudsku prirodu, ali njen korijen je u božanstvu Gospoda Isusa Hrista. Ona izvire iz njegove božanske prirode, koja, iako nam se predaje kroz ljudsku prirodu, njome nije ograničen, kao što je to, recimo, naša riječ. Mi kao ljudi kad govorimo, koliko god to neđe bilo zanimljivo, a to ti je ograničeno. To je
ljudskom prirodom ograničeno, pritom još i Pavlom ogrehovljenom, tako da slaba je to riječ, bolesna je to riječ, onako puna koje kakvih infekcija. I ne može dugo kroz vrijeme, ima neđe, naš narod kaže za tu neku praznu ljudsku riječ, kaže pas laje, a vjetar nosi. Ovo naše vrijeme je baš posebno prepoznato po tome što se nikad više nije govorilo i nikad ljudska riječ nije imala manju vrijednost. Mnogo se laže, mnogo se riječi izgovara, a slabo iza njih stoji. Takve su naše riječi. I zato je veliki blagoslov u ovo naše lažljivo vrijeme, u ovom naraštaju lažljivaca, biti udostojen tog velikog dara da slušamo riječi nelažne, riječi istinite, riječi onoga koji jeste istina, koji jeste život, čije riječi jesu nelažni, nepogrešivi put u carstvo istine, u carstvo nebesko. Pogledajte koliko se ljudski rod muči da objasni neke fenomeni, neke pojave, recimo problem zla. Koliko filosofija, koliko pokušaja da pristupimo ili da se iščupamo iz nekog problema. Šta sve nismo činjeli, na kakve sve načine ne isprobali naše potencijale i evo neuspjeh, i to do te mjere neuspjeh da smo se evo u 21. vijeku po prvi put do sad potpuno povukli pred zlom. Polako, ali i masovno savijamo koljena pred tajnom zla. Negdje u dubini bića mnogi i premnogi priznajući njegovu vlast, njegovu neprikosnovenost, polako se, dakle, mirimo sa zlom. Priznajemo mu i moć, priznajemo i vlast i počinjemo da prihvatamo njegova načela. To se posebno vidi u ovim sodomskim reanimacijama gomorskog duha, sodomskog grijeha. Do te mjere da ljudsku prirodu predajemo vlast tom teškom izopačenju koje je apsolutno demonskog porijekla i nastaje pod snažnim dejstvom, otvorenim dejstvom samoga zla, koje pritiska ljudsku prirodu i izbacuje je iz zgloba. I mi se masovno danas poklanjamo pred tim i to proglašavamo za nešto čime se treba gotovo i ponositi. Čujete svi za onaj jad takozvanih parada ponosa, litija, paklenih, koje počinju iz utrobe ada, tamo se i ulivaju
tamo im je i kraj. A vidite kako smo večeras ovdje sabrani, pa se pomolili svi zajedno da se udostojimo, da čujemo šta to Gospod kaže. Aj, čuli smo ljude, čuli smo većinu. Aj da čujemo šta Gospod kaže, šta Gospod veli. A On ispriča priču i otkri nam na tako jednostavan način, a zašto komplikovati, kad je sve više nego jasno, sve poznato, sve viđeno. On nam govori kao onaj koji vidi gdje je sve to počelo, vidi u intervalu vremene kako se to muči i dešava, znate, onaj jad zmije, znate, koja puzeći, znate, polako gubi zajedno sa protokom vremena mogućnost da bilo što uradi, svjesna da je čeka pakao, ognjeni i vječna muka, i gleda u tom kratkom intervalu vremena te jadne pokušaje, a onda vidi kako će se sve to na koncu vremena i završiti. To je ta, vidite, božanska perspektiva. Sasvim drugačija. I niko ne može da je ima, sem Bog. Ovu perspektivu, braći i sese, koja je nama večeras ponuđena, nju čak ni anđeli nemaju. Ovo je samo, vidite, Božja privilegija i privilegija crkve sa kojom Gospod sve dijeli. Gospod je tako sjedinjen sa svojom crkvom da sve što ima On otkriva, On daje, On nudi. Naše je da se pomolimo, da bi se udostojili toga, da nekako ne prilazimo neomivenih ruku, da ne prilazimo rasijane pažnje, da ne prilazimo nerazlikujući riječi ljudske od riječi božanskih.